Današnja gošća tehnološkog portala IT Radar je Monika Majstorović, marketing menadžer u A1, pa ćemo je postaviti nekoliko pitanja, a počet ćemo sa jednim, za početak, jednostavnim pitanjima. To je prošlo već neko vrijeme od uvođenja Deezera u ponudu A1, te nas zanima kakvi su rezultati prodaje te usluge. Rezultati su izvrsni, jako smo zadovoljni kako su korisnici prihvatili u najpovoljniju i najbolju streaming uslugu A1 Explore Music by Deezer. Ono što smo omogućili korisnicima je da imaju pristup 73 milijuna pjesama, mogu slušati različite podcaste, mogu slušati glazbu gdje god žele i kad god to žele i još uz sve to uopće nemaju reklama. Imamo dva modela koje smo ponudili korisnicima. Jedan je premium model, Deezer premium model, drugi je obiteljski, odnosno family Deezer model. Korisnici lako mogu aktivirati uslugu u par klikova putem Moja 1 aplikacije i moram priznati, iako smo mi znali da nam je ponuda jako konkurentna, ipak smo se iznenadili oko reakcije korisnika već u prvih par dana nakon lansiranja usluge. 55% slučajnih oštećenja mobitela je zbog pucanja ekrana. Ono što je A1 ponudio jest osiguranje upravo ekrana i mi smo maksimalno digitalizirali tu uslugu. Korisnici mogu osigurati svojeg mobilnog ljubimca putem Moja 1 aplikacije, na webu, u poslovnici A1, zatim u virtualnom shopu ili putem telefona i korisnici to mogu napraviti prilikom kupovine uređaja ili čak do 30 dana nakon kupovine uređaja. Sam proces je vrlo jednostavan. Onog trenutka kad se korisniku nešto dogodi sa mobilnim uređajem, on prijavi štetu putem Moja 1 aplikacije ili putem službe za korisnike osiguravatelja. Dostavna služba dođe po taj mobilni uređaj i nakon što se uređaj popravi, korisniku se nazad dostavi taj uređaj ili ga korisnik može sam preuzeti u poslovnici od A1. Mi smo našu ponudu proširili sa Arena Sport kanalima, odnosno sa 10 novih sportskih kanala. Zašto smo to napravili? Iz razloga što Arena Sport je postao najveći regionalni pružatelj najboljih sportskih događanja. Mi ćemo korisnicima na taj način ponuditi prvu Hrvatsku nogometnu ligu, zatim Španjolsku, Francusku i Talijansku ligu, Europa ligu, Ligu prvaka, konferencijsku ligu, NBA i još štošta. Osim 10 Arena Sport kanala, tu su još i Arena Fight i Arena eSport kanali. U promotivnom razdoblju od 29. ožujka do 1. srpnja A1 korisnici će moći u svom osnovnom paketu gledati kanale od 1 do 6, a u razdoblju od 1. srpnja nadalje korisnicima će biti dostupni i kanali od 7 do 10 i ti kanali će biti dostupni korisnicima bez neke dodatne naknade, odnosno po istoj cijeni prije nego što je Arena Sport se pojavila u ponudi od A1. A1 je u cilju kontinuirano nuditi najbolje sadržaje korisnicima jer nam je zadovoljstvo korisnika na prvom mjestu. A1 je tržišni lider u nuđenju brzog pristupa internetu. Pokrivamo više od 550.000 kućanstava sa brzim internetom. Bili smo prvi na tržištu koji su ponudili brzinu od 1 gigabita na optičkoj infrastrukturi, a također korisnicima na hibridnoj optičkoj infrastrukturi nudimo brzine do 200 megabita u sekundi
već u osnovnom paketu. Ove godine planiramo proširiti optiku na još 30.000 kućanstava, a također smo i prvi koji smo ponudili super jednostavan način ugovaranja fiksne usluge putem digitalnih kanala. Što se Zagreba tiče, već smo započeli gradnju optičke infrastrukture u Sesvetama, u Stenjevcu i na Črnomercu, te u gradovima Zadru i Umagu. A do kraja godine planiramo početi gradnju i u Solinu, Kaštelima, Ivanić Gradu i to uz pomoć europskih fondova. Spremni smo ponuditi pravi 5G korisnicima onog trenutka kada se dodijeli spektar. Prvi smo u Hrvatskoj demonstrirali gigabitne brzine i nisku latenciju i u Zagrebu i u Osijeku i upravo sa korisnicima testiramo pravi 5G u Osijeku s onim korisnicima koji su za to zainteresirani. Osim toga, prvi u Hrvatskoj testiramo 5G na 700 MHz i sa svim tim pokazujemo kako predano radimo na digitalizaciji Hrvatske.